izmjena izbornog zakona. Zbog čega dobili ste poziv? Mi nismo vidjeli taj zakon, niti prijedlog zakona. To što piše u novinama je vrijedno pažnje, ali još uvijek nije dovoljno da bismo razgovarali sa predstavnicima opozicije, a da još nismo razgovarali ni unutar koalicije. Dakle, postoji neki redoslijed stvari, mi sa interesima, redoslijed stvari u pogledu te rasprave. Dakle, kada dođe vrijeme, uključit ćemo se u sve rasprave što se toga tiču, jer smatramo da je to iznimno važno pitanje, ali nekim redom. Je li po vama primjereno da radna skupina većine četiri HDZ-ovca radi taj model izbornih jedinica? Ili bi to ipak trebalo biti neki malo širi stav? Krupno pitanje postavljate. Krupno pitanje je postavljate kako se to dogodilo i zašto se to dogodilo to da se radi na izradi tako krupnog, odnosno raspravi tako krupnog pitanja, a ja ne znam ko sve u tome radi, ko sve u tome sudjeluje. Pa rekao je premijer Plenković nekoliko navrata, radna skupina koju čine Šeks, Anušić, Resler. Da, ali za kad na sebi, tamo za stranu. On radi za HDZ, to da skupina radi za HDZ, ali ne radi za vladu, ne radi za koaliciju, što se nas tiče. Je ministar u vladi i u radnoj skupini. Ja ću vam još jedan put reći, ne radi za vladajuću koaliciju. Mislim da postoji čak i izjava Andreja Plenkovića, dobro je se sjećam, kada je rekao radna skupina HDZ-a predložit će ministarstvo pravosuđa prijedlog novog. Ono što to još nije došlo na koaliciju i ne vjerujem da će otići na ministarstvo prije nego što dođe na koaliciju. Ali ono što bih htio reći, što sam mislio reći, krenuo reći, jeste kada se i zašto to dogodilo da je prestala komunikacija između vladajuće većine i opozicije o stvari, oko stvari kao što su ove. Kada i zašto se dogodilo to da između opozicije i vladajuće većine ne postoji ni minimalan na forme razgovor. Znači da već onda kad je opozicija odbila odličena sastanak vlada? Ne, ja ovdje nisam zato, niti imam nikakvog osnova da optužujem jedne, a branim druge i obrnuto. Ja imam samo kao zastupnik i za sebe pitanje, kada se i zašto dogodilo da u hrvatskom političkom životu ni tog minimalnog komuniciranja više nema kakvog smo imali. Zadnje je bilo u vezi sa promjenama Ustavnog zakona o Ustavnom sudu, odredbi o referendumu, još promjene Ustava i tu je stalo. A ni to nije bilo daleko doguralo na način na koji se to radilo u nekim ranijim sazivima koji se ja veoma dobro sjećam. Dakle, izražavam zabrinutost zbog činjenice da te vrste razgovora i pokušaja usuglašavanja stavova u Saboru između klubova vladajuće većine i opozicije više nema. To nije dobro i mi takvo stanje gledamo kao razlog za zabrinutost. Evo, oni predlažu radnu skupinu, odnosno oporba, koja će na jedan način iznjedriti jednu trećinu stručnjaka na prijedlog oporbe, a kad je riječ o politici, smatraju da to treba biti pola-pola. Kako vi to gledate? Ja to sad čujem prvi puta, pa mogu vam reći da dobro da je nekakav prijedlog došao, a kako će se i na koji način to raspraviti, sad to je drugo pitanje. I kakve su šanse i kolike su šanse da se to raspravlja, ni to nisam siguran. Zašto mislite da bi bilo koji građanin Republike Hrvatske koji nije simpatizer
simpatizer ili izravno glasač Hrvatske demokratske zajednice trebao vjerovati ovakvom izbornom sustavu i izmjenama izbornog sustava kakve se očito događaju. One se sada događaju. Vi to znate bolje od mene što se sve razgovara po saborskim hodnicima, po vladinim hodnicima, hoće li se ići u smjeru slijeđenja granica županija ili će se ići na povećavanje ili na smanjivanje broja zastupnika u Saboru. Cijelom tom raspravom, a vi me ispravite ako se varam, dominira HDZ koji ima svoju stručnu skupinu i čiji predsjednik stranke i konačno se predsjednik vlade kaže ja nemam šta razgovarati s oporbom. Zašto bi jedan građanin Republike Hrvatske, izuzev birača i simpatizera HDZ-a, vjerovao ovakvim političkim institucijama? Uključujući vama, jer vi ste dio te vladajuće većine. Ja nisam sklon širenju te vrste nepovjerenja u odnosima u političkom životu Hrvatske, kao što vi to sada ovdje tvrdite. Ja mislim da je upravo ta vrsta logike, a nemojte mi zamjeriti ako to zvuči kao neka vrsta moje rasprave s vama, dovela do stanja o kojem sam govorio odgovarajući vašoj kolegici, a to da nema nikakvog razgovora. I da ovo što se sada predlaže može biti samo, eto, mi predlažemo, vidite, vi neće oni uopće prihvatiti ni to. Tako to nije funkcioniralo do nedavno. Koji je vrag ušao u Sabor, da upotrebim taj izraz, i među ljude koji sjede u parlamentu? Koji je to zloduh ušao da nešto što je od općega interesa i što limitira nadmetanje u političkom smislu te riječi, ja to nisam siguran da znam odgovor, a ako ga i znam, nisam siguran da li bi bilo zdravo da ga ovdje kažem. Druga tema, možda ćemo moći povezati s ovim povjerenjem u političke institucije i općenito u političke elite. Na nedavnom aktualnom satu je... Pa možete vjerovati onda u nepolitičke, a to znači nejavne elite i njihovu moć. U novcu, u kapitalu, u svakom drugom instituciju moći koji možda i vi možete osjetiti kao čovjek od specifične profesije. Na posljednjem aktualnom satu predsjednik vlade je Dalija Orešković poručio ako joj se ovdje ne sviđa, može otići odavde. Vi ćete se sigurno plastično dobro sjetiti kada je to vama poručio Milijan Brkić prije nekoliko godina i kada je to amenovala tadašnja predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović. Sjetit ćete se i svega što se događalo u javnom prostoru nakon toga. Vi danas šutite, nemate što za reći na ovakve poruke Andreja Plenkovića saborskoj zastupnici. Zašto? Ja sam se takvih poruka naslušao i kad sam ja u pitanju i kad su drugi ljudi u pitanju. I mnogi su šutili. I šute i danas. I u političkom životu, i u javnom životu, i među medijima. Ja nisam bio u Saboru i nisam čuo šta je premijer rekao zastupnici Orešković, niti šta je ona njemu rekla. Ali ukoliko je poruka rečena tako da se sugerira nekome da ode iz Hrvatske u neku drugu zemlju, a to je nešto što ja niti odobravam, niti podržavam, niti razumijem. Pretpostavljam da toliko dugo djelujem u političkom životu u Hrvatskoj da biste se mogli povesti tom činjenicom da je to zadnja stvar koju bih ja mogao podržati, dakle, da se nekoga poziva da napusti Hrvatsku ili da se nekome govori da
je izdajica Hrvatske, neprijatelj Hrvatske, ili da treba zašutiti. Tako da, u političkom životu, čiju logiku više ne razumijem sasvim dovoljno dobro. Ne sudjelujem na način na koji sam sudjelovao. Odabrao sam način na koji želim sudjelovati u njemu. Rasprave u Saboru koje se vode nisu više rasprave u kojima ima previše mjesta za moje sudjelovanje. Zato ću... Nije to samo moj posao. Saborski zastupnici, hvala Bogu, imaju drugih poslova. A ne da se nadmeću u tome ko će imati veći broj povreda poslovnika, ko će imati veći broj replika, ko će imati veći broj doskočica i poskočica, ko će koga više pljunuti ili ko će kome više i bolje doskočiti i zaskočiti. To nije moj posao. To ja tako ne razumijem političku retoriku ni političku raspravu. Imam i previše drugih poslova kao zastupnik. A ako ćete na to svesti ulogu saborskih zastupnika, možete, ali to nije moje razumijevanje saborskih zastupnika. Znači, ovo oko Dalije Oreškovića ne biste rekli? Oko Dalije Oreškovića sam rekao gospodinu Krešiću ono što sam smatrao trebam reći.